Ja bih molila studenticu Klementinu Kost da dođe potpisati ugovor. Dvadesetogodišnja Klementina nije mogla sakriti osmijeh na licu. Trud i petice napokon su nagrađeni. Već ovih dana njezin bankovni račun bit će teži za 500 kuna. I tako sljedećih 10 mjeseci. Ja sam osobno jako sretna i drago mi je zbog toga. Ta stipendija, dakle, od Dore mi zapravo znači jedan korak više u mom životu i biti će mi jako je velika pomoć u mom sljedećim koracima, dakle, da lakše završim fakultet. 150 stipendija nagrada je ovim vrijednim i upornim štićenicima iz udruge Dora. Dobiti stipendiju nije nimalo lako. Kriteriji za stipendije su dobar školski uspjeh, izvanškolske aktivnosti, ne dobar nego izvanredan uspjeh, vrlo dobar i odličan uspjeh, teška socijalno-ekonomska situacija u obiteljima. Već 17 godina udruga pomaže socijalno ugroženim obiteljima, a posebno mladima. Svima njima to je ulaznica za sretnu budućnost.